Pozdrav drugari! U današnjoj prezentaciji bavit ćemo se rješavanjem problema prevoza preko rijeke. Naime, na raspolaganju imamo čamac koji može prevoziti samo jedno od troje: koza, kupus i vuk. Pri tome, osim ograničenja da se može samo jedno voziti u čamcu, postoji ograničenje da na lijevoj ili desnoj obali rijeke ne mogu ostati zajedno koza i kupus, jer će koza pojesti kupus, kao ni koza i vuk, jer će vuk pojesti kozu. Oni koji smatraju da mogu riješiti ovo, odnosno koji žele pokušati, sada neka kliknu pauzu, a u nastavku prezentacije će uslijediti rješenje. Da još jednom ponovimo pravilo. U čamcu se može voziti samo jedno: koza, kupus ili vuk. Ukoliko odlučimo prvo da povezemo vuka, na obali bi ostali koza i kupus, te bi koza pojela kupus, što nam ne odgovara. Tako da vuka ne možemo voziti, već moramo kozu. Kozu prevozimo na desnu obalu rijeke, zatim se vraćamo po kupus ili vuka. U ovom slučaju mi ćemo uzeti vuka i prevešćemo ga sada na desnu obalu rijeke. Sada sa desne obale uzimamo kozu i vraćamo je na lijevu obalu, gdje preuzimamo kupus i njega vraćamo kod vuka i ostavljamo, jer vuk neće pojesti kupus. Na kraju se vraćamo po kozu i prevozimo je sa lijeve na desnu obalu rijeke, tako da sada sve troje se nalazi na desnoj obali i ni u jednom trenutku nisu bili zajedno koza i kupus, odnosno vuk i koza. Hvala na gledanju drugari, pozdrav!